Veliku je euforiju izazvala odluka Europske unije da odškrine svoja vrata Bosni i Hercegovine. I neka je. Zaslužuje to ovaj osiromašeni, isprepadani, ojađeni i izvarani narod bosanski. Svakome je jasno da je popust koji smo dobili rezultat ozbiljne krize izazvane ruskom agresijom na Ukrajinu i potrebom zajednice Evropske država da zaokruži i osigura cio svoj prostor od zločudnog režima iz Moskve. Ali, odluka o početku ozbiljnijih razgovora za eventualno priključenje Evropi najvažnija je vijest za sve nas. I to u protekle tri decenije. Šansa da se približimo bogatom i civilizovanom svijetu, nadajmo se, probudit će letargične građane, koji su već skoro sasvim izgubili nadu da će ovdje ikad biti bolje i natjeraće političare da rade ono što do sad nisu, da usklađuju naš politički i društveni sistem sa evropskim, što je samo po sebi odlična vijest. Dakle, u ovom trenutku nije najvažniji cilj koji je daleko pred nama. Najvažniji je put kojim moramo ići. Dovoljno je prisjetiti se 14 uslova koji su tek početak, a među njima je u sve ostalo i primjena presuda Europskog suda za zaštitu ljudskih prava iz Strasbura, kojima se nalaže Bosne da izvrši ustavne promjene koje je uvode u građansko društvo. Ali već sad je jasno da smo u svemu tome mi sami sebi najveći problem. Mnogi ponovo potežu argument žrtve pa tvrde kako je to Europa dužna Bosne, a to je samo ilustracija pogubne psihologije nečinjenja, u stilu oni su krivi za rat i sve ostalo, pa neka sad učine sve što treba, a mi ćemo i dalje držati skrštene ruke i čekati da neko drugi obavi posao umjesto nas. A mnogo veći problem od toga jeste naša etnička podjela i pravila koja tu podjelu održavaju, od entitetskog veta do mogućnosti blokada svake od tri strana. Europa želi jednu državu koja govori jednim glasom ali naše plemenske vođe urođene beznadežno u svoje etno religijske i nacionalističke fantazije i dalje misle da Bo Bosna može ići prema Europi tako što će svako ići svojim putem, baš ka Srbi, baš ka Hrvati, baš Bošnjaci, pa da na cilj stignemo istovremeno, ali odvojeno. Svaka od te tri strane vidi državu po svojoj mjeri. Za svaki od tih naroda bosna i hercegovina kao politička zajednica ima smisla samo ako u njoj tako samodoživljeni nacionalni identitet mogu konzumirati u apsolutnoj mjeri što je praktično ravno ideji mononacionalne države zapisao ivan lovrenović svima njima za sve tri te strane zajedničko i to što ih nimalo ne zanima činjenica što zbog njihovog nacionalizma čitava država propada a mladi ljudi bježe iz nje glavom bez obzira. Našim političarima je u velikoj većini važan samo njihov interes. Cijelina države i građana Bosne i Hercegovine njih ne interesuje. Zbog toga Dodiki čović i njihovi sledbenici uporno zahtijevaju betoniranje sadašnje strukture od dva entiteta i tri naroda u kojoj će entitet RS i dio države pod upravom HDZ-a kad već ne mogu da se odvoje, funkcionisati kao zatvorene nacionalističke cijeline pod motom jedan narod, jedna religija, jedan vođa. Doskorašnja bošnjačka politika odgovarala im je praktično na isti način. Ako ne možemo napraviti malu muslimansku džamahiriju, onda ćemo graditi Bosnu u kojoj su bošnjaci dominantni kao temeljni narod, kako se to kaže, kojem svi ostali moraju da se prilagode tada i pozivi na navodnu građansku državu po njihovoj mjeri s pravilom jedan građanin i jedan glas zvuče cinično. Ne treba ni govoriti o tome da je svaka takva nacionalistička politika neprihvatljiva ostalima, pa nije ni čudo što Bosna stagnira već tri decenije. Ohrabrujuće je djelovanje trojke u državnoj vlasti jer te tri stranke su ako ništa drugo pokazale da se može ako se zna šta se hoće i ako se radi zato je skidanje s vlast, skidanje s vlasti bakira izabegovića i njegove klike učinjen prvi ali odlučujući korak u razbijanju te šeme u uklanjanju jedne noge ukletog bosanskog tronošca nema nikakve sumnje da red dolaze i druge dvije jer u Europu se ne može sa tri diametralno suprotne politike u jednoj državi. Sa našom etničkom podijelom, sa našim sistemom u kojem je etnička pripadnost isključivi izvor građanskih prava. Sa našom srednjovjekovnom mješavinom vlasti i religijskih zajednica, sa našom etabliranom korupcijom, proizvodnjom bijede i neravnopravnosti, sa našom otvorenom spregom kriminala i politike. Mi moramo polako početi da ličimo na normalan svijet, inače nas neće biti. Dalji put ka Europi zatijeva vladavinu prava, sigurno ekonomsko okruženje i potpunu reviziju dejtonskog sporazuma. O tome se mnogo priča ovih dana, koji je odavno postao teret za razvoj društva. Na kraju puta, ili možda i prije njega, morat će se izvršiti nova teritorijalna organizacija države. Jer sistem s dva entiteta, deset kantona, četrnaest vlada i bezbrojnim parazitima na leđima države nije funkcionalan. Pa niko u svijetu ne želi da kod sebe primijeni nešto slično. Ali razlog za to je i praktičan. I Evropska unija i NATO traže da država govori jednim glasom i da se sve odluke u ime države donose na jednom mjestu u institucijama države. Jer i u jednoj i u drugoj, dakle i u Europskoj uniji i u NATO-u, u jednoj drugoj organizaciji odluke se donose konsenzusom svih članica. Zamislite sad državu u kojoj se sa svakom odlukom moraju saglasiti tri etničke politike koje inače imaju sasvim različite ciljeve pri čemu svaka ima mogućnost da se ne složi i da sve zaustavi, pa da onda ucijenjuje. To bi značilo da svaku odluku u Europskoj uniji ili NATO može zakočiti jedan dodik kad god mu se to protije, što jednostavno nije zamislivo. Europa ima hiljadu mana, ali danas u svijetu ne postoji ništa bolje. I svi hoće je tamo, a niko se ne otima da ide u Rusiju, Iran, Afganistan, Kinu. To je svijet građanskog, sekularnog i demokratskog društva u kojem nema nikakve etničke podjele, niti konstitutivni naroda kao kod nas, nema etničkog veta i nepoštovanja odluka ustavnog suda. Nema slavljenja ratnih zločinaca i krsni slava svega i svačega. Nema ataka na sopstvenu državu i međusobni podjela svake vrste. Nema sistemske neodgovornosti korupcije. Nema apartheida i nejednakosti građana. Nema straha i mržnje među, prema drugima i drugačijima. Takav svijet odgovara svakom normalnom čovjeku, ali ne odgovara vlasnicima naših života, koji već sad moraju strahovati za svoju sudbinu, ako se ikad primaknemo toj Europi. Ali vrata su otvorena, nazad više ne možemo, Ostaje nam samo da krenemo korak po korak jednim jedinim putem koji nas vodi ka svjetlosti. To je naš jedini izbor.